Lijep pozdrav svima. Moje ime je Suzana i magistra sam sestrinstva. Volonter sam Crvenog križa, Općinskog društva Crvenog križa Darda, a ovaj video radimo u sklopu projekta Dajmo radost Dardi. U ovim teškim vremenima potrebno je ostati zdravog razuma, te je jako važna briga za naše mentalno zdravlje. Zato poruka na početku ovog našeg današnjeg druženja je: ostanite doma. Svjetska zdravstvena organizacija je još 1946. definirala zdravlje kao stanje potpunog tjelesnog, duševnog i socijalnog blagostanja, a ne samo odsustvo bolesti i iznemoglosti, što nam jasno govori kako je mentalno zdravlje nezaobilazan dio sveukupnog zdravlja. Još je stara latinska poslovica mens sana in corpore sano, odnosno zdrav duh u zdravom tijelu, potvrđuje kako je oduvijek poznata povezanost tjelesnog i mentalnog u izgradnji sveopćeg zdravlja. Mentalno zdravlje je i naglašavanje pozitivnih primjera mladih u našem društvu kojih zbilja ne nedostaje. Od volontera, uspješnih učenika, sportaša i djece i mladih koji malim koracima u svojoj zajednici čine neke pozitivne promjene. I njihove pozitivne misli koje imaju motivacijski učinak na naglašavanje važnosti mentalnog i tjelesnog zdravlja u svim životnim razdobljima. Podrška prijatelja i drugih važnih osoba u životu mladih pokazala se važnim zaštitnim čimbenikom, dok podrška obitelji ima najjače zaštitne učinke. Svatko tko ima bilo kakav problem i ne uspijeva ga samostalno riješiti, njegov problem mu je najveći na svijetu. Bilo to ono malo dijete koje još ne govori, pa nam ne može objasniti što ga muči i plače, sve dok vi ne shvatimo u čemu je problem, do tinejdžera i odraslih. Bez obzira koliko se nama činio problem smiješnim i jednostavnim, pomozimo im riješiti ih bez prigovaranja. Pomozimo djeci i mladima razumjeti njihove poteškoće i probleme, nemojmo ih omalovažavati i odmahivati rukom kao nije to ništa. Oni trebaju našu podršku, kakva god ona bila. Najjače oružje protiv zatvaranja u sebe i depresivnog ponašanja je osmijeh koji je topao i brižan. Zagrljaj koji govori: tu sam za tebe, bilo šta da trebaš. Što mladima treba? Trebaju im brižne odrasle osobe koje imaju osnovna znanja i iskustva o životu. Osobe koje su spremne pružiti podršku, informacije koje mogu promijeniti razvojni put svakog mladog čovjeka. Saslušajte ih. Kada važni odrasli vjeruju da će dijete i mlada osoba uspjeti, veća je šansa da i oni vjeruju u sebe. Veća je šansa da će uspjeti i više se trude i imaju bolje ocjene. Razgovarajte s njima o tome šta ste primijetili, saslušajte ga, dajte mu podršku, razgovarajte s drugim roditeljima, možda imaju bolja iskustva, potaknite osobe da potraže stručnu pomoć ako je niste vi u stanju pružiti. Nije to sramota, živimo u 21. stoljeću. U ovom vremenu izolacije fizičko distanciranje jedni od drugih nije i ne smije biti razlog za društvenu izolaciju. U očuvanju mentalnog zdravlja i psihološke dobrobiti mogu nam pomoći aktivnosti kao što su povezivanje. Povežite se, podržavajući odnos izrazito su važan zaštitni mehanizam u nošenju sa stresom. Zahvaljujući suvremenoj tehnologiji, kao što je ova naša današnja, možemo organizirati online kavu s prijateljima ili nazvati dragu osobu. Čelni čovjek Svjetske zdravstvene organizacije jučer rekao kako svi mi koji imamo još uvijek žive djedove i bake trebamo ih nazvati. Nazovite ih svaki dan, razgovarajte s njima o bilo čemu. Oni će biti sretni, skratit ćete im vrijeme, a imat će o čemu misliti i razgovarati međusobno cijeli dan. Učite nove stvari. Ovo je idealna prilika za stjecanje novih znanja i vještina. Učenje novih stvari može povećati vaše samopouzdanje i biti jako zabavno. Možete primjerice isprobati neke nove recepte, učiti novi jezik online ili učiti nove plesne korake. Odvojite trenutak. Svijest o vlastitoj okolini poboljšava spoznaju samoga sebe, kao i razumijevanje samoga sebe, a i doživljavanje samoga sebe, odnosno svijeta oko nas. Zato, primjerice, odvojite vrijeme za uživanje i opuštanje. Odvojite vrijeme bez mobitela. Pišite dnevnik ili slikajte. Znam kako od vas neki divno pišu poeziju. Pišite ju još više. Neki od vas divno pjevaju. Pjevajte još više. Svirajte, crtajte i čitajte knjige koje su neizmjerno blago, a u vremenu internet revolucije zaboravljene su.
Kruže po internetu sada svakojake priče i šale. Pa i one kako su sve birtije zatvorene i svi muškarci trijezni, a žene prirodne, jer ne rade frizerski saloni, pedikure, manikure i ostale salone za uljepšavanje. I kažu, bit će svega. Neka bude, ali ovo je vrijeme i trenutak da ga posvetite sebi, odnosno svom mentalnom zdravlju. Budite aktivni kod kuće. Aktivnost smanjuje stres, povećava energiju i jača imunološki sustav. Plešite, uređujte vaš prostor za stanovanje, vaš vrt, balkone, sadite biljke i radujte se svakom izniklom sjemenu. Vježbajte, ima jako puno vježbe koje se mogu izvoditi sjedeći. Ne treba vam teretana, vježbajte kod kuće. Aktivnost i rad na vlastitom fizičkom i emocionalnom zdravlju poželjni su kako bismo ostali vitalni. Uzvratite cijeloj ovoj situaciji pomaganjem, dijeljenjem, ljubaznošću. Osjećat ćete se bolje. Pomiče osjećaj vlastite vrijednosti, emocionalnost nas ispunjava i jača osjećaj zajedništva. Ovo je pravo vrijeme za pomaganje, dijeljenje, ljubaznost i zahvalu. Vrijeme za toplu riječ i osmijeh. Ususret najvećem kršćanskom blagdanu sve vas lijepo pozdravljam i želim vam sretan i blagoslovljen Uskrs. Uz poruku, kao i na početku ovoga druženja, ostanite doma i vidimo se nekom drugom prilikom.